Holter EKG je poseban postupak praćenja rada srca u toku 24 ili 48 sati. Korisniku se postavlja mali aparat oko struka, elektrode se pričvrste na grudni koš i korisnik nastavlja sa svojim uobičajenim aktivnostima. Glavne indikacije za snimanje Holter EKG-a su aritmija, osjećaj lupanja srca, preskakivanje srca, bolovi u prsima, analiza rada elektrostimulatora srca, pacemaker. Nakon što su elektrode zalijepljene i uređaj uključen, ispitanik nastavlja sa svojim svakodnevnim životom. Slijedi 24 do 48 sati nošenja uređaja, nakon čega se uređaj skida i dobiveni podaci se analiziraju u računalu. Na snimkama jasno se vidi pojava fibrilacije atrija, ventrikularnih ekstrasistola, supraventrikularnih ekstrasistola i drugi oblik aritmija i blokova. Za vrijeme nošnja 24-satnog ili 48-satnog Holter EKG-a korisnik nastavlja sa svojim uobičajenim aktivnostima, posao, fizičke aktivnosti, spavanje, uzimanje lijekova i navikama kao što su pušenje, konzumacija kave. Čak se preporučuje izlaganje stresnim situacijama kako bi se registrirao mogući poremećaj ritma koji se pojavljuje u takvim okolnostima. Prema uputama liječnika korisnik vodi kraći dnevnik, dnevnik pacijenta o aktivnostima u toku dana. Za vrijeme snimanja Holter EKG-a važno je da korisnik vodi dnevnik svojih aktivnosti te navede eventualno tegobe ako postoje kako bi se mogla ustanoviti uzročno-posljedična veza između pojavljivanja simptoma i aktivnosti. Aparat snima tri EKG kanala koji se izaberu, najčešće V1, V3, V5. Zapis EKG-a se preko memorijske kartice prebacuje na računalo na temelju čega liječnik analizira sljedeće funkcije: srednja srčana frekvencija, depresija ST segmenta, poremećaj srčanog ritma, pauza, QTC interval i varijabilnost srčane frekvencije kao neovisan dijagnostički pokazatelj. Na ovaj se način ostvaruje objektivan uvod u stanje srčanog mišića i njegovog rada, što se koristi kod određivanja daljnjeg ispitivanja ili liječenja. Sam pregled je bezbolan, obavlja se u svakodnevne aktivnosti. Uz širu odjeću nitko ne može primijetiti da pacijent provodi pretragu. Uređaj za snimanje obično se nosi za pojasom ili na remenu preko ramena. Kako se radi o osjetljivom elektronskom uređaju, treba izbjegavati tuširanje ili kupanje. 24-satni Holter krvnog tlaka je kontinuirano mjerenje krvnog tlaka 24 sata uz pomoć posebno prilagođenog uređaja. Pacijent tijekom 24 sata nosi na nadlaktici manžetu koja je spojena na digitalni aparat koji vrši mjerenja i pamti rezultate. Uređaj je isprogramiran tako da tijekom dana mjeri krvni tlak svakih pola sata, a tijekom noći svaki sat. Nakon provedenog mjerenja rezultati se prebacuju u računalo koje uradi statističku obradu, a potom liječnik prekontrolira rezultate i zaključke računala. Tijekom mjerenja očekuje se da pacijent provodi svakodnevne životne aktivnosti te da vodi dnevnik aktivnosti. Paralelno se prati srčani ritam. Mjerenjem krvnog tlaka u pravilnim intervalima tijekom 24 sata liječnik dobije jasnu sliku kretanja krvnog tlaka tijekom dana, što mu je potrebno da procijeni da li je potrebno liječenje, kao i da li je postojeće liječenje zadovoljavajuće ili je potrebna modifikacija terapije. Omogućava otkrivanja hipertenzije bijele kute. Neki pacijent kada vide liječnika dobiju skok krvnog tlaka, a kada se tlakovi mjere kod kuće, oni su normalni. Prati se odgovor na liječenje. Otkriva se prikrivena arterijska hipertenzija. Mogu se otkriti epizode hipotenzije, pada tlaka i tako objasniti omaglice, gubici svijesti i sl. Aparat je toliko malen da omogućava nesmetane dnevne aktivnosti i spavanje. Budući da ova pretraga služi da bi odredili kolike su stvarne vrijednosti vašeg krvnog tlaka i je li on zadovoljavajuće reguliran terapijom koju uzimate, veoma je važno da prilikom nošnja ovog aparatića obavljate uobičajene svakodnevne aktivnosti kao inače. Jedina stvar koju trebate izbjegavati je tuširanje i kupanje.